Pripreme za još jednu zmajadu u punom su jeku i ove godine osječki će osnovci na sportskom aerodromu Osijek Čepin pokazati svu svoju kreativnost pri izradi zmajeva, ali i sposobnost upravljanja njima. Najbolje da kako, kao i do sada, očekuju nagrade. Osim broja učenika koji će se pojaviti, postoji natjecanja pojedinaca, učenika koji mogu donijeti svoje zmajeve koje su kreativno napravili, mogu zmajeve koje će dobiti od aerokluba puštati i natjecati se u visini leta. Osim toga, bit će natjecanje u izradi i duljini leta malih aviončića. Manifestacija Zmajevi nad gradom u Osijeku ima već 41 godinu dugu tradiciju. Što reći nakon 40 godina iskustva, a to je da još uvijek postoji interes kod djece, da je to jedan zabavan i atraktivan program. Sve ove godine, osim Zajednice tehničke kulture grada Osijeka, uz zmajadu je i Aeroklub Osijek. Aeroklub Osijek je pripremio i određeni pregled djelatnosti našeg kluba, jer mogu reći da je Aeroklub Osijek jedini klub u državi koji još uvijek gaji sve zrakoplovne djelatnosti, tako da se kod nas aktivno bave i modelari, i raketari, i padobranci, paraglajderi, zmajari, piloti, znači zrakoplovnom djelatnošću. To ćemo pokušati prikazati. Vjerujemo da ćemo uz dobro vrijeme i dobru posjetu, kao i do sadašnjih godina, uspješno sprovesti zmajadu. 41. Zmajevi nad gradom održat će se u nedjelju 10. lipnja s početkom u 9 sati i 30 minuta. Proglašenje pobjednika je u 11:30.